Ghost Lake ili Duhovno jezero je mjesto na zemlji, tačnije u Kaliforniji, u Los Angelesu. Mjesto gdje sve što uđe nikada ne izađe. Ok, ovo je stvarno glupa. Tako da sam došao na ovo mjesto da ga istražim. Dan 1. I pozdravljaju, dobrodošli u epizodu Slash Productsa i ovdje smo pored Ghost Lake-a trenutno. Jedva sam stigao do ovdje, morao sam se snaći za prijevoz, a i put je vama strm. Što se tiče hrane, imamo dovoljno hrane, znači tu imamo golubova dovoljno da jedemo, tako da znači to nije problem. Isto tako sklonište, ovdje sam malo ulogorio kod jezera, tako da idemo ga istražiti odmah. Dan 2. Drugi dan sam se tek osudio ući ovo jezero koje je smrdilo na kanalizaciju, a kad sam zaronio, pronašao sam vozilo koje se nije moglo vidjeti sa površine. Fifth day. Nakon što sam se ponovo usudio vratiti se ovdje i nakon što sam pronašao halu negdje tamo, morao sam ići skroz do grada pješke, znači pa sam inače bio daleko udaljen od grada, usudio sam se ponovo vratiti se ovdje i testirati duhovnost jezera, te sam ubacio svoj traktor u ovo jezero i vidio šta će se dogoditi. Naime, sve što je bilo ispod vode se nije moglo vidjeti, vjerojatno zbog prevelike oscilacije smrada govana koji blokira prelamanje talasa, a po Newtonovom zakonu gravitacije to je sasvim fizički normalna stvar. Ili je samo jedan obični glitch. 12. tag. Sjedio sam tako po noći i ugledao sam odjednom ogromnu stijenu koja je svjetla u mraku, dok ostale nisu svjetlile. Prišao sam i ugledao ucrtanog anđela. Okej, znači ovo je jedno... šta je ovo? Moguće da je ovo nacrtano lice sa slobodnom rukom i zatvorenim očima. Sve je moguće. Sve je moguće. Ovo je još misterija koja će se pa dugo godina razmatrati, pokušati riješiti. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali, napišite vaše mišljenje u komentarima i vidimo se u sljedećoj epizodi. Mi to je Istaragova i poz.